Predsjednik Rusije Vladimir Putin poslao je predlog zakona o ruskom državljanstvu Državnoj dumi, navodi se u bazi podataka zakonodavnog tijela. U zakonu se navodi da građaninu ne može biti oduzeto državljanstvo Rusije, da ima pravo da ga promijeni i da Rusija neće protjerivati niti izručivati svoje državljane. Prema predlogu zakona, nijednoj osobi neće biti uskraćena prava zbog društvenog statusa, rase, jezika, etničke pripadnosti i vjeroispovesti. Ruski pasoš bit će izdavan svim građanima starosti 14 i više godina, kao papirni ili dokument sa čipom. Kabinet predsjednika kasnije će odlučiti da li će u elektronskom čipu biti biometrijski podaci. Rusija će pojednostaviti proceduru davanja državljanstva ljudima koji imaju dijete sa ruskim državljaninom, uključujući usvajanje. Pojednostavljena naturalizacija bit će opcija i za nekoliko drugih grupa ljudi, kao što su deca veterana Velikog patriotskog rata, bivši državljani Sovjetskog saveza i bliski rođaci ruskih državljanina. Uslovi za jednostavnu proceduru ispunjavaće i vojnici koji su bili u ruskoj vojsci izvan Rusije od 6. februara 1992. godine. Prema novom zakonu postojaće proširena lista razloga za ukidanje državljanstva naturalizovanih ruskih državljana, uključujući krivična dela kao što su krijumčarenje droge i dela protiv države, pored već navedenih krivičnih dela povezanih sa terorizmom. Predsjednik države moći će da odobri državljanstvo u posebnim okolnostima iz humanitarnih i drugih razloga.